Poštovani gledatelji, ponovno smo u studiju. Večera za prva dva pozivatelja darujemo najnoviji broj poznatog časopisa za gurmane Hrana i vino. Nazovite na naš broj 060 88 2266 i ne zaboravite ostaviti svoje podatke u režiji. A naša sljedeća tema tiče se sutrašnjeg obilježavanja Svjetskog dana cerebralne paralize, a sa mnom su u studiju dvije socijalne radnice iz Hrvatskog saveza udruga cerebralne i dječje paralize, Željka Matanov-Kovač i Mirjana Markovinović. Dobra večer i dobrodošli. Hvala. Evo, možete nam reći nešto više o povodu obilježavanja Svjetskog dana cerebralne paralize koje je pod nazivom Promijeni moj svijet u jednoj minuti, pa na koji način možemo to učiniti u jednoj minuti? Možda za početak ne bi bilo loše da se predstavimo, znači, našu organizaciju. Znači, mi dolazimo ispred Nacionalne krovne udruge osoba sa invaliditetom koje objedinjava 35 udruga diljem Republike Hrvatske, što čini i otprilike 15.000 osoba s invaliditetom. Mislim da je korisno spomenuti i definiciju cerebralne paralize koja se definira kao kronični neprogresivni poremećaj uzrokovan oštećenjem mozga u ranom razvojnom razdoblju. Što to znači? U trudnoći ili? Postoje tri glavne skupine uzroka. To su prenatalni, perinatalni i postnatalni uzroci, gdje najčešće nekako iz skupine dolaze djeca niske porođajne težine, niskog abgara, multipla trudnoća koja nije samo po sebi problem, nego je problem rizik od prijevremenog poroda i znači niske porođajne težine, zatim razne infekcije mozga, krvarenja, moždana krvarenja, znači veliki spektar razloga i čimbenika može uzrokovati zašto do cerebralne paralize može doći. Također možemo spomenuti da u Hrvatskoj učestalost cerebralne paralize je otprilike, se kaže da na 1000 živorođene djece 4 djece će imati cerebralnu paralizu. Na 1004, tako je. To je otprilike i europski prosjek, mada točne podatke ne znamo iz razloga što ne postoji sustavni registar koji bi pratio takvu djecu. A znate li možda je li postotak prije bio manji? Postotak, to je sad isto, postoje različite teorije. Neki čak kažu da je ona u porastu. Zašto u porastu? Napretkom medicine i sve moguće tehnologije, djeca, kažem, koja se rizično, govorimo o vrlo prijevremeno rođenoj djeci kao najčešćoj skupini, nekad prije nisu mogla preživjeti. Danas uz pomoć tehnologije, medicine, dijete može ostati na životu, ali je pitanje prognoze, pitanje kako će oštećenje iza toga biti. Znači najveća opasnost je za prerano rođenu djecu. Tako je. Govorimo o vrlo, znači to je otprilike možda sa 6 mjeseci, ali kažem, ne postoje dva ista djeteta sa cerebralnom paralizom i između ostalog se kaže da je to čak i najskuplji invaliditet iz razloga što on u sebi sadrži i druge poremećaje. To su takozvani sekundarni poremećaji, znači često puta to oštećenje prati epilepsija, problemi sa govorom, vidom, sluhom, mentalnom retardacijom. Evo ga, to su nekako najčešće sekundarne smetnje koje u djecu prate visoki ili niski tonus mišića, tako da evo ga, to su nekako i najglavniji uzroci. Je li cerebralna paraliza kao bolest uvijek prepoznatljiva? Da li se osoba koja ima cerebralnu paralizu odmah može prepoznati? Pa roditelji će vrlo brzo nakon rođenja djeteta prepoznati određene znakove zaostajanja djeteta ili nekih poteškoća i pretpostavljam da svaki iskusni pedijatar može dalje i trebao bi dalje uputiti roditelje na pravovaljani tretman. Može da se nadovežem na kolegicu, to je znači slaba kontrola glave nakon 3 mjeseca života djeteta, upotrebljavanje... To su najčešći simptomi. Tako je, upotrebljavanje jedne polovice tijela, to znači, ne znam, slinjenje, odsutnost osmijeha, to također može biti prekomjerna, znači napetost ili mlohavost mišića, to su sve simptomi koji pobuđuju da nešto sa djetetom nije u redu i to su prvi znakovi
kada se roditelji mogu javiti, u principu pedijatri kroz svoju ambulantu i redovni sustav pregledavanja male djece vrlo brzo onda uoče jedno razvojno odstupanje. Evo, oboljeli od cerebralne paralize ove godine prvi puta obilježavaju svjetski dan. Tako je, svjetski dan cerebralne paralize. Ovo je znači prva takva inicijativa globalnih razmjera, ona je međunarodna. Inicijativa je potekla od jednog društva iz Australije i toliko je inovativna, toliko je zanimljiva da su se zaista vrlo brzo organizacije širom svijeta koje okupljaju osobe sa cerebralnom paralizom uključile u kampanju. Evo, mi smo zaista ponosni da se i naša organizacija Hrvatski savez udruga cerebralne i dječje paralize u samom početku uključio u kampanju. A kampanja traje kroz čitavu godinu, znači ona traje od rujna, odnosno od kolovoza 2012. pa sve do rujna 2013. I namjera je da se nastavi obilježavati i u buduće i to svakog prvog utorka u mjesecu rujnu. Evo, mogu malo opisati na koji način smo se mi kao organizacija uključili. Znači, tijekom kolovoza osobe sa cerebralnom paralizom, njihovi roditelji, članovi obitelji ili svi oni koji su na bilo koji način blisko povezani bili su pozvani da iznesu ideju, jer propustila sam reći da je moto kampanje Change my world in 1 minute ili promijeni moj svijet u 1 minuti. Znači, možete pojasniti kako? Osobe su bile pozvane da iznesu svoju ideju o tome što je to što bi moglo promijeniti njihov svijet u smislu olakšati njihovo svakodnevno funkcioniranje i da tu ideju u pisanom obliku ili u obliku video zapisa pošalju na tu službenu stranicu kampanje www.cpworldday.org. Ideje se sakupljaju, kao što sam već rekla, iz cijeloga svijeta. Ono što je nama jako zanimljivo i jako vrijedno je da zaista kampanja naglasak stavlja na same osobe, a ne da netko drugi govori u njihovo ime. Znači, osobe sa cerebralnom paralizom iz čitavog svijeta dobile su priliku reći što je to točno što žele promijeniti u svom svijetu i što će im olakšati funkcioniranje sa njihovim invaliditetom. Tako, evo, mi kao nacionalna organizacija okupljamo 35 udruga koje su raspoređene po cijeloj Hrvatskoj i naši su članovi također dobili informaciju o tome da svoje ideje šalju. Sutra na 4. rujan, kada je i svjetski dan cerebralne paralize, sve te ideje biti će iznesene na toj službenoj stranici kampanje. I tada se ponovno pozivaju i same osobe i dosadašnji učesnici kampanje i svi oni koji su zainteresirani, možda evo neko od građana koji će večeras čuti ovu informaciju, da posjete službenu stranicu, da pregledaju sve te ideje i da glasaju za po njima najbolju ideju. To glasanje će trajati neko vrijeme do studenog, na primjer 2012. godine, kada će se sastaviti jedna međunarodna komisija od renomiranih stručnjaka, također iz cijeloga svijeta, koji će donijeti i svoje neko mišljenje koje su to najbolje ideje i tada kreće drugi dio kampanje. Drugi dio kampanje odnosi se na inovatore, aktiviste iz područja društvenih znanosti, sve ljude koji zapravo imaju ideju kako bi te ideje koje su izabrane kao najbolje pretvorili u neki komercijalni proizvod koji je primjenjiv, koji je konkretan, koji je namijenjen osobama sa cerebralnom paralizom i koji bi njima olakšao njihovo svakodnevno funkcioniranje. Mi pretpostavljamo da te ideje mogu biti, sutra ćemo ih naravno imati priliku i vidjeti, ali možemo pretpostaviti da su to neke jednostavne ideje poput nekog pametnog mobilnog uređaja prilagođenog ili neke specijalizirane računalne opreme koja bi olakšala svakodnevno funkcioniranje tim osobama. Najbolje ideje će biti nagrađene, tako da je i to bio neki dodatni poticaj samim osobama i svim zainteresiranima da se jave
javljaju. Evo, možete još jednom ponoviti gdje se mogu javiti? Na koju adresu? Mogu se javiti na www.worldcpday.org. Evo, to je službena stranica kampanje na kojoj će biti dostupne sve informacije kroz ovu cijelu godinu. Znači, ta kampanja će zapravo rezultirati, kao što sam već rekla, konkretnim proizvodima koji će biti inovativni, koji će biti komercijalni, namijenjeni osobama sa cerebralnom paralizom, a koji će to biti i kakvi će biti proizvodi, to ćemo znati negdje na završetku godine kampanje, znači u rujnu 2013. godine. Hvala. Evo, mene zanima, mogu li djeca s cerebralnom paralizom normalno pohađati osnovnu i srednjoškolsku nastavu? Djeca sa cerebralnom paralizom, kažem, osim što se roditelji suočavaju u ovih prve 3 godine sa velikim brojem problema, a to su problemi nedostatak tretmana, nedostatak stručnjaka koji tretiraju problem cerebralne paralize, samo je sljedeći nastavak i neprilagođena, odnosno nerazumijevanje odgojno-obrazovnih ustanova za prihvat takve djece. Često puta je manjkavo znanje o tome, postoji čak i strah jednostavno takvo dijete primiti u vrtić ili u škole, tako da, kažem, roditelji dodatno, ja ću reći, diskriminaciju doživljavaju zato što ne mogu pisati dijete u redovan sustav vrtića, odnosno škole. Postoji primjer asistenata u nastavi koji je krenuo u Hrvatskoj, ali nažalost nije sustavno riješeno financiranje takvih asistenata, a također postoji i osobni asistenti koji to je isto tako zadnjih par godina postoji u Republici Hrvatskoj, ali je na razini projekta. On uključuje osobe sa najtežom vrstom invaliditeta, ali također nije sustavno riješen zakonom, tako da jedan broj ljudi ima osobnu asistenciju koja je zaista nužno potrebna, ali veliki broj definitivno do svog osobnog asistenta ne može doći, jer, kažem, problem je financiranje. Postoje li predrasude ostale djece u razredu? Naravno, postoje velike predrasude, isto tako upravo je neznanje veliki razlog zašto je predrasuda prisutna, a isto tako osim tih predrasuda često puta djeca, ali i okolina ne zna kako pristupiti djetetu sa cerebralnom paralizom, kako razgovarati. Često puta imate situaciju da se okolina, bilo djeca, odrasli ljudi, obraćaju osobi u pratnji osobe sa cerebralnom paralizom, a ne direktno njima, tako da iz te strane doživljavaju se zakinuti u svakodnevnoj komunikaciji za svakodnevno funkcioniranje, ali, kažem, sa naglaskom da im je ovako taj jedan životni start u početku izuzetno težak. Možda bi trebalo isto tako reći da su obitelji, roditelji izuzetno iscrpljeni, da lutaju u potrazi za kvalitetnom informacijom. I vjerojatno financijskim mogućnostima. Naravno, znači to su obitelji koje su dodatno financijski opterećene. Zašto? Zato što su ti tretmani često puta skupi, bilo zato što ne mogu u adekvatno vrijeme dobiti termin. Uključuje li to fizikalnu terapiju, logopeda? Naravno, znači stručnjaci koji se bave cerebralnom paralizom, to su neuropedijatri, fizijatri, ortopedi, ali i drugi profili stručnjaka, znači logopedi, upravo zbog problema sa govorom, rehabilitatori, fizioterapeuti, socijalni radnici. Kažem, to je jedan multidisciplinarni pristup, a, kažem, problem je posebno u manjim mjestima, ruralnim sredinama gdje, kažem, je ta dostupnost tretmana roditeljima nemoguća i s te strane dodatno financijski iscrpljuje cjelokupnu obitelj. Isto tako obitelji, odnosno roditelji, se suočavaju sa jednom neizvjesnošću jer ne znaju u kom smjeru, kako će se razvijati njihovo dijete. Često puta osjećaju krivnju. Postoje čak podaci da je povećan razvod braka unutar takvih obitelji zato što je partnerima, oni ne uživaju, niti mogu biti partneri u onom smislu svi se vesele kada dobe zdravo dijete, a postoje, znači, veliki šok kada se dobije dijete sa jednim takvim teškim, kroničnim, neprogresivnim oštećenjem.
Evo. Je li rad s takvim djetetom ključan za napredak djeteta? Može li dijete postići napredak? Pa ključna je rana intervencija, znači da dijete čim se primete poteškoće što ranije bude uključeno u adekvatan tretman. Kao što je već kolegica spomenula, tu postoje brojni problemi s kojima se suočavaju naši roditelji. Oni često lutaju, oni ne znaju kojeg stručnjaka kontaktirati, gdje dobiti informaciju, tko će im pokazati koje su dobre vježbe, kako raditi vježbe, i taj problem bi se zapravo najbolje mogao riješiti osnivanjem takozvanog referalnog centra za cerebralnu paralizu koji bi na jednom mjestu okupljao sve potrebne stručnjake, jer rekli smo da cerebralna paraliza zahtjeva interdisciplinarni pristup i gdje bi roditelji mogli pravovremeno dobiti sve najbolje informacije za svoje dijete i za tretman svoga djeteta s cerebralnom paralizom. To za sada nažalost ne postoji, ali evo mi se nadamo da će Ministarstvo zdravlja i općenito Republika Hrvatska prepoznati važnost toga i da će jedna takva inicijativa zaista u budućnosti biti ozbiljna i konkretna. A imaju li roditelji takve djece pravo na financijsku naknadu? Oni imaju pravo na određene prava iz sustava socijalne skrbi koja oni više manje znaju. Oni se javljaju svojim lokalnim centrima za socijalnu skrb prema mjestu svog prebivališta i tamo dobiju sve potrebne informacije o ostvarivanju svih prava na koja oni imaju prema Zakonu o socijalnoj skrbi. Kako žive odrasli s cerebralnom paralizom? Koje su poteškoće, mogu li normalno raditi i je li možda njihov životni vijek skraćen? Mora se znati da upravo zbog neadekvatnog, odnosno nedostupnog školovanja, velik broj osoba s invaliditetom nažalost nema visoko obrazovanje. Isto tako to nosi sa sobom i mogućnost zapošljavanja, ali ono što je znači oni se još uvijek najviše drže svoje matične obitelji. Ono što je veliki problem i koji roditelji sa velikim strahom pokazuju, to je što će biti sa njihovim djetetom, odnosno odraslom osobom kada njih više ne bude. Ako ne postoji član obitelji koji bi nastavio skrbiti o njima, pitanje je tog smještaja. Postoje li ustanove, domovi? Nažalost, znači ono što je stvarnost, to je da osobe sa cerebralnom paralizom najčešće završavaju u domu za starije i nemoćne osobe, što morate priznati da za osobu od možda 40 ili 50 godina definitivno nije pravo mjesto gdje one mogu biti. Postoje primjeri malih specijaliziranih kuća, ajmo tako nazvati, ali to nažalost u Hrvatskoj za sada ne postoji. Naše udruge su velikim dijelom inicijatori ukazuju na nužnost i potrebu takvog stanovanja, ali kažem puno puta vezano je su stvari uz financiranje, ali kažem to osobi sa cerebralnom paralizom omogućava i ima pravo na neovisno življenje, što bi trebalo biti, znači ta odluka gdje ću živjeti bi im trebala biti. Tako je, ne? Ali moram vas pitati za kraj, što vama osobno znači vaš posao i koliko je emotivno i psihički teško raditi ovakav posao? Pa mi smo zapravo, ja mogu reći, zaljubljeni u svoj posao. Mi zaista uživamo raditi sa našim članovima, s osobama sa cerebralnom paralizom. Mi uvijek promoviramo taj socijalni model koji je odmak od jednog medicinskog modela, jer jako dugo vremena se na osobe s invaliditetom gledalo kroz njihove poteškoće i isključivo kroz njihov invaliditet. Radeći svakodnevno sa odraslima i sa djecom sa cerebralnom paralizom, mi zapravo vidimo da iza tog invaliditeta se kriju najnormalnije osobe kao i mi, sa svojim stavovima, uvjerenjima, životnim razmišljanjima, sa svojim talentima, sa svojim vještinama, i to je ono što zapravo treba promicati i nekako mijenjati tu svijest da i osobe sa invaliditetom, mi danas govorimo o osobama sa cerebralnom paralizom, mogu doprinijeti zajednicama u kojima žive i društvu općenito. Hvala vam što ste bile moje gošće i sretno i hrabro u daljnjem radu. Hvala vam na pozivu.
Poštovani gledatelji, slijedi kratak predah, ostanite s nama, vraćamo se odmah nakon reklama.